Što biste voljeli i željeli da se dogodi u 2024. Ajmo biti skromni, ajmo probati preživjeti. Jako bih rado volio odgovoriti ko što obično odgovaraju misice kad im postavljaju takva pitanja. Da bude mir u svijetu i da bude zdravlja. Ja vidim kako i mladi ljudi otvaraju nove sensibilnosti. Ja bih rekao da svijet ide naprijed. Imate li neku osobnu želju? Imam. Koja je? Neću vam reći. Dobrodošli u Razgovore s razlogom, jer u prvoj emisiji na početku nove godine odlučili smo se za malo drukčiji pristup. Što očekujemo u 2024. Koji su glavni izazovi za naše društvo i svijet? Što bismo voljeli da se dogodi? Ovaj put pitali smo naše goste. Evo što su nam rekli. Kako su uopće vaša očekivanja što se tiče zdravstvene struke, znači za 2024. Evo, u kom smjeru bi zdravstvo i napredak nekakav svjetski mogao ići? Što biste vi voljeli da se ostvari kad je zdravstvo u pitanju 2024. Pa volio bi da sve bolnice u Hrvatskoj imaju sve potrebne aparate i da imaju super infrastrukturu i da svi bolesnici mogu dobiti potrebnu skrb. A kad prestanemo sad razmišljati o onome što znamo da se realno neće dogoditi, koje su neka realna očekivanja, ozbiljne želje recimo? Pa recimo, prva ozbiljna želja bi mi bila da se mi svi zajedno dogovorimo bez obzira lijevi, desni, centralno, što bi rekao kako se zove Haustor, šta želimo od zdravstva, ne? Ako bi tu, kad se takav dogovor postigne, koji neće ovisiti od vlade do vlade, od izbora do izbora, onda je put kojim se krene lakše doseći cilj. Ali u svakom slučaju, kad je COVID u pitanju, 2024. ne bi smjela biti godina strahovanja. Neće. Ja sam gotovo uvjeren da neće. Iako predikcije su uvijek čudne. Profesore, što biste vi rekli prema vašem mišljenju? Koji će biti najveći izazovi za naše društvo u novoj godini? Prvo što ću vam pretpostaviti, svaki prosječan hrvatski građanin, ulazimo u super izbornu godinu, je li? I tu će biti, čini mi se, ono ključni izazovi. Naviknut ćemo se na euro, je li, do kraja. Naviknut ćemo se na cijene koje su izišle u eurima i kako su deklarirane. Mislim da bi neki izazov ključan trebao biti, bez obzira na tko, ko bio politička vlast, da se malo histerija, ova socijalna histerija koja vrijedi kod nas, dakle ova disparacija na svim mogućim razinama, da se nekako primiri, da ono da počnemo napokon reagirati razumom, ne samo srcem ili ne znam koje kakvim raspalšim emocijama. Biće, mislim da je u Hrvatskoj strateški, dakle, ključan moment kako ćemo se iz zemlje koja je turistička monokultura prebaciti u nešto da ne budemo samo to. Dakle, sa svim konsekvencama koje turistička monokultura donosi, dakle, devastacijom prostora, svim što ide naokolo, dakle, da pomaknemo stvari na neki drugi način. Dakle, da to bude barem, kako bih rekao, pametno upravljano u nekom smjeru. Što biste voljeli vidjeti možda u obrazovanju da se u tom sustavu napokon dogodilo? A volio bih vidjeti da u osnovnim školama zažive ove cjelodnevne škole i da doslovce ne bude samo na papiru, nego da bude tako kako bi trebalo biti, dakle, da djeca zadovoljno idu u školu i zadovoljno se vraćaju, jeli, iz škole, dakle, sa svim mogućim standardima koje možemo primijeniti s obzirom da novaca izgleda u tom sistemu ima ili je došao. A obrazovanju bih volio veliku kritičku reformu. Dakle, generalno, da se kao i svim pristojnim zemljama svijeta, dakle, naprave A, B ili C momenti koji su važni, dakle, u tipu obrazovanja i da se zna što spada u koju klasu ili u koju ligu i da onda to tako se potiče i financiranje, a i onda i pristupačnost, jeli, svim tim stvarima. Mislim da neki oblik klasifikacija visokoškolskih institucija jest prijeko potreban, jer ovako, bojim se, ulazimo u lošu beskonačnost i urušit će se sistem sam od sebe. Spomenuli ste potrebu da se snizi ova socijalna histerija, a da je super izborna godina. Možemo li to dvoje uopće povezati? Ne možemo. Bit će ovoga novogodišnje pitanje ili božićno pitanje cijelu godinu, jeli? Tako da ćemo vidjeti kako će se bingo okrenuti u bilo kojem obliku. Ja ne mislim da će to bitno utjecati na naše svakodnevne živote, ali će na način garniranja, oblikovanja naših svakodnevnih života itekako utjecati.
Utiče li to zapravo stvarno na naše svakodnevne živote, da ta socijalna histerija nam je postala nešto što je glavna nit vodilja u svemu ovom? Ne vidimo je kad sudjelujemo u njoj. Jeli, kako bih rekao, ne postoji ta granica, ta barijera gdje prođete kroz rampu pa se upali zeleno, sad ulazite u socijalnu histeriju. Ona vas lovi na mahove kroz dan na 300 različitih načina, kad god nešto se ispostavi kao da je društveni problem, od obitelji nadalje počinju se događati koje kakve stvari. Jeli, tako da nije baš nešto sretno vrijeme. I nažalost, ni mi tu na kraju kao pojedinci, kao ljudi, kao birači, nemamo nekog prevelikog utjecaja na to sve skupa, da? Nemamo velikog utjecaja. Mislim, kad vam svaki središnji dnevnik HTV-a počinje s crnom kronikom, jel, po prilici, onda vam je jasno o čemu se radi i kako se profilira svijet u kojemu živimo, jel? Što biste vi voljeli vidjeti da se možda eto u vašem okruženju promijeni u novoj godini, da se možda neke stvari dogode napokon? Ja bih htjela, ali sumnjam da će se to dogoditi. To su neke želje koje već želim godinama, a to da neko uzme taj kulturni resor koga razumije. Uporno su oni koji ga ne razumiju. Uporno. Ne razumiju da na koji su način ga ne razumiju? Ne razumiju da je najosnovnije krenuti od umjetnika. Ovih koji su preostali. Dakle, i kulturnjaka, da je najvažnije krenuti od ljudi, a ne od križaljki i od političkog nekog posluha i tog jezivog nemiješanja u tu inerciju koja vlada. Nije li mene strašno nervira ta inercija svagdje. Ali nije inercija. Baš kultura nekako prostor u kojem bi trebalo biti više te neke drskosti, baš ne prostor, biti takav. Kultura je treba biti poluga za promjenu. Pa u kom trenutku se dogodilo to da više to nije? 90-ih, iako neki kažu i prije. I prije je bilo loših praksi. Već 80-ih, ja sam čitala negdje 70-ih godina jedna rasprava o kazalištu. Koji je smisao subvencije u kazalištu, uopće kazalište u društvu? Te, ono, sjede Batušić, Zupa, ne znam, Kosta Spajić i svi ti pametni ljudi i onda oni raspravljaju o tome. To je početak 70-ih u prologu. Časopisu koji je, dakle, prodrmao taj prostor rasprave. Schneider i kompanija. I društvo, dakle, ta generacija koja je smatrala da može razgovorom doći do rješenja, dijalogom. Mi smo, tada nije uspjevalo. Pa znači da već dugo imamo onda taj problem. Dugo, ali smo imali smo sreću da je bilo više novca, da je bilo više ljudi, da su škole možda bile bolje, ne znam. Tako da analiza bi išla u široko sad da krenemo. Ja sam je radila, radili su još neki ljudi. Mislim, nikako doći do toga rješenja gdje je zapelo. I onda je prevrnuo ta kulturna politika te vizije narodne umjetnosti, koja nije narodna u smislu, znam, nego je stranačka, nego je se vraća u 19. stoljeće. Ono kak je Šac napisao u jednom svom tekstu, kad je kultura postala opereta. Sad više nema niti operete toliko, ali ostaci su jako birokratizirani. I kultura koja je birokratizirana ne može ići napred. E pa moje želje idu sve u smjeru tome da ta birokratizacija, da ta etatizacija, kako bi rekao Zupa u svojoj bilježnici, da ja bih htjela da ovi političari naši, kogod bio ministar sljedeći, jer ova ministrica sigurno neće ostati, da uzmu taj Zupin ne veliki dokument i da od toga krenu. Što biste voljeli i željeli da se u našem društvu dogodi u 2024. A mi živimo u globalnom svijetu. Ne? Najveća bi mi želja bila, koja se indirektno dakako tiče našeg društva i države, da ne dođe zaista sudnji dan. Gledajte, draga Morano je točan oblik u hrvatskom vašeg imena. Tako je. To vam 99% hrvatskih pisaca ne zna. Ali Matoš je znao. Draga Ljerko, dakle, moj roman završava u jednoj utopijskoj projekciji sudnjeg dana. Gledajte, između ostalih zemalja gdje sam igran je Izrael. U jednoj specifičnoj situaciji. I dobro sam upoznao jednu i drugu stranu. To je bilo prije intifade, druge intifade,
99. I vidio sam tu strašnu mržnju između Židova i Palestinaca. I moram reći da je ja sa velikim simpatijama za Ukrajinu pratim što se tamo događa, između ostaloga i zato, to naravno nije najvažniji razlog, jer su mi uoči invazije izašle dvije knjige na ukrajinskom. Jedna je Dova Mjedi, ne? Pa sam se oprijateljio s ekipama i ja s njima dopisujem svake noći. To je suludo. Dakle, kaže mi prevoditeljica, razgovaramo o Europi, o knjigama. Onda veliš, Šac, ja moram u sklonište. Ne, mislim, 21. vijek je. Međutim, Ukrajina je grozota. Znači, mir je ono što nam... Ja bih samo volio, samo to. Pak u obliskom mir s vama. Samo, samo, osim toga, ja imam troje unučadi, ne. Za mene manje više. To se više ne broji, ne. Imam, dakle, dvoje djece i troje unučadi. Volio bi... Znači, kužite, ajmo biti skromni, ajmo probati preživjeti. Hajde da preživimo, pa ćemo onda razgovarati krajem iduće godine o daljnjim željama. Meni osobno ne treba ništa više od toga. Što mislite, hoćemo li uspjeti možda napokon te lekcije koje ste na neki način nastojali podijeliti u knjizi Anđeo nestajanja naučiti? Hoćemo li napokon naučiti kako baratati našom prošlošću? Sahraniti je, mislite. Baratati se oružjem. Bilo bi bolje ne baratati oružjem. Sahraniti je. Sahraniti, dakle, ovo kako smo počeli, ne? Sahraniti oca u prenesenom smislu na ulazu u špilju. To vam je neandertalac. Mi nismo dalje od krapinaca. To se zove, znate, doba smanjenih očekivanja u literaturi. Ne? I stvari sada izgledaju zbilja grdo. Zbilja grdo. Ne? I onaj ko danas veli, ja se ne bi štel mešati, griješi. Ili da bi reći rekao. Nema neki, dakle, da se vratimo, 68. imala jako izoštenu političku svijest. Onda je došla nesvijest i na neki način kupovanje. Komunisti su kupili jednu generaciju, dali su sve, nije bilo ozbiljnih ograničenja. Onda je došla generacija koja je doživjela rat, to je nešto sad drugo, ne? Teško, drugo, drugačije. Ne? Ali i oni nisu skloni politički misliti. Jer ne bi bilo moguće stanje kako jest u Saboru da oni misle, baš naročito ovi koji su stradali na frontovima. Ne? Kužite, dakle, ajmo poželiti da se aktivira to što je čovjeku ipak dano, ne? A zove se intelekt. A osobna želja? Šta može imati čovjek od osobna želja, kako da velim Bregovića, doživjeti stotu? Gospodine Jakiću, događaje u svijetu nisu nimalo ohrabrujući, rat na Bliskom istoku, rat u Ukrajini. Što vi mislite, koja će biti najveća, zapravo najveći izazovi na međunarodnoj sceni u 2024. Najveći izazov će biti da se prevlada mentalni sklop koji za sada onemogućuje da se ratovima priđe sa jedne konstruktivne strane, da se ratovima priđe sa tezom rat treba prekinuti, umjesto što se neprestano govori u ratu treba pobijediti. Što je to što čini međunarodne odnose ovaj svijet danas? Je li to nekako kao da je otvoreno šahovsko polje i sve su stvari nekako moguće? Takav dojam se stječe. Dojam je vrlo točan. Gotovo da su sve stvari moguće zato što su porušena pravila ponašanja na međunarodnoj sceni. Vi danas imate situaciju u kojoj od zapadnih političara nitko više ne govori da se treba ponašati u skladu s međunarodnim pravom. Govori se ponašanje u skladu s pravilima. Kojim pravilima? Kakvim pravilima? Ko ih je donio? Tko zna koja su to pravila? To se ne zna. Prema tome, mi smo u jednoj eri političkog voluntarizma koji ide u smjeru anarhije. Stalno upozoravate kako Europska unija nikako da shvati da može biti samostalni faktor koji će imati važnu ulogu na svjetskoj sceni. Što mislite, što će za Europsku uniju biti najveći izazovi u novoj godini? Upravo to. Za Europsku uniju je trajni najveći izazov da shvati što bi ona mogla biti. Da se odlijepi od toga
da bude ponavljač onoga što je drugi kažu i da govori svojim jezikom u svojim interesu. Dakle, da Evropa bude evropska. Mislite li da će ovi izbori za Evropski parlament imati neku važnost? Oni će imati važnost, odnosno oni bi mogli imati važnost u jednom negativnom smislu ako pokažu da se i na evropskoj razini ponavlja ili pojačava trend jačanja desnice koji je primjetan u nizu evropskih zemalja. Onda to govori o jednom mogućem skretanju Evrope i na nivou Evropske unije u jednom neželjenom pravcu. I naravno, moram vas i pitati, što mislite da će biti najveći izazov i za naše društvo? Za naše društvo najveći izazov je da demokratska Hrvatska postane zaista demokratska i da neovisna Hrvatska postane zaista neovisna. Jer jedno i drugo danas nismo. Teške riječi. Imate li nekakvih još očekivanja ili želja kad je svijet u pitanju? Najrealnija i najbliža realnost i želja da bude nešto bolji nego što je do sada bio. Na početku smo nove godine. Kakva su vaša očekivanja? Živite u Sjedinjenim Državama pred kojima su predsjednički izbori. Kakva je atmosfera u društvu? Kako će to sve skupa proteći? Što biste rekli? Dosta će biti napeto za one koji brinu. Za one koji ne brinu, zanima će ih koliko će biti veliki popusti. Koliko uopće je politička situacija danas zanima prosječnog Amerikanca? Upravo to, dok ga ne počne direktno utjecati na nekakve financijske, manje više nisu zainteresirani za to. A što se tiče stanja u ostatku svijeta, evo pred svjedoci smo ratova koji se događaju u Ukrajini, u Gazi. Na koji način se to reflektira na američko društvo? Pa Gaza se reflektira nešto više i radi relativno velike arapske i relativno velike židovske populacije. Međutim, u nekim drugim zemljama, na nekim drugim kontinentima, pobijeno je tisuće i tisuće i tisuće ljudi, na to se baš nije obraćala pažnja. I mi smo čak u jednom trenutku se malo sarkastično zezali koliko mora bijelaca poginuti da bude vijest, koliko mora nebijelaca, koliko crnaca, koliko brojka može biti, mora biti veća da bi se dobila jednaka veličina naslova u novinama i na televiziji. Mi ovdje koji živimo, naravno imamo neka svoja očekivanja u novoj godini. Što biste rekli, kakva su nekakva očekivanja u američkom društvu, odnosno koje su neke teme koje će zaokupiti to društvo? Pa, vaše očekivanje su ovdje nešto drugačije nego naša. Pošto ja uvijek mislim kad dođem u Zagreb da dođem u zemlju šminkera, ja dok sam dolazio do tu vidio sam više skupocijene odjeće na ljudima nego kad vidim u dva tjedna u New Yorku. Tako da su interesovanja malo različita. Amerikanci, ja mislim, načelno da svi žele sreću. Ne neminovno toliko financijske. Jer tamo je, što je financijske, malo drugačije. Osim toga, pošto ipak tamo su svi najbogatiji ljudi, onda se valjda se mi objasni, nije biti sreća bogat kao ja, ti odi to, a ja ću uzeti novu lovu i biti nesrećan. Međutim, Amerikanci zaista hoće biti srećni. Amerikanci zaista, zvuči užasno kretenski, ali uživaju u svom pivu, u svom hamburgeru, Thanksgiving i tako dalje, te neke grupne čudne pojave što su malo nama nejasne, ali zaista da. A mislim da se malo i kod nas ta neka potraga za srećom se prenijela i na osta. Mislim, vrlo često se te američki trendovi prenesu i na naša društva, tako da je potraga za srećom postala jedna u zapadnom svijetu univerzalna potraga sad možda. Pa da, zato što ja mislim da su ljudi shvatili da puno stvari za koje su im obećali, a sad se vraćamo na advertising, na reklamu, obećali da će im učiniti sretno, nije ih učinilo sretnim. Puno toga nije ispalo onako kako smo zamišljali. Neko davno je rekao da vam treba ne znam koliko araka zemlje ili kako se to već zove,
kućica, krava i osoba koja vas voli, bit ćete sretni do kraja života. Što biste vi voljeli vidjeti u grafičkom dizajnu da se dogodi u ovoj godini? To ne znam točno, ali bi volio da se desi, kako to lijepo reći, ne znam kako vam to lijepo reći. Ovako, uđete u galeriju, bra, isti slikar, dvije slike, ili isto umjetnica ili umjetnik, dvije slike, jedna vam je predivna, druga vam ništa ne znači. Zašto? Tko to zna? Ali nekakva energija vam od tu dolazi i osjećate bliskost. Ja bih htio više takvog dizajna. Će to prema vašem mišljenju biti neka ključna bitka koju ćemo morati povesti evo u novoj godini u našem društvu? Što biste vi voljeli vidjeti da se promijenilo? Krenimo od malih želja, nećemo velike. Da, pa mislim da možda će zvučati apokaliptično, ali mislim da nemamo više baš puno vremena za male želje. Mislim da s obzirom na stanje u svijetu, a poglavito vezano uz klimatske promjene i svijet koji se zaista ubrzano mijenja, i mislim da više niko ne može reći da se to ne osjeti na vlastitoj koži kad u 15. ili 20. 11. imate temperaturu oko 20 stupnjeva. Mislim da društvo bi trebalo generalno se potruditi, krenuši od svakog pojedinca, da se podigne na jednu malo višu razinu svijesti u kojoj ćemo shvatiti da naše djelovanje ima itekakve posljedice i da ako nećemo reagirati kroz sljedećih 8 ili 10 godina prema svim znanstvenim predikcijama i istraživanjima, stvari na planeti će se početi toliko drastično mijenjati da neće se dogoditi apokalipsa u jednom danu, ali će postati sve teže i teže, gotovo nemoguće stvari vratiti u vrijeme u kojem bismo voljeli živjeti, u kojem bi nam bilo ugodno živjeti i način na koji smo navikli živjeti. Tako da moja želja bi bila da neke teme za početak, koje su sada još uvijek marginalne i nalaze se najčešće na portalima u onim nekim zelenim pojasima dolje nisko gdje piše klima, da postanu vijesti koje će biti od vrhunske važnosti, jer sve ovo drugo čime se mi bavimo, od umjetnosti, znanosti, filozofije, glazbe, bilo čega, bit će nemoguće ukoliko ne budemo imali uvjete za normalan život. To je zaista nešto što ja mislim da bi ljudi trebali početi shvaćati jako, jako ozbiljno. Ali taj se vijesti opet probiju u trenucima kad se dogodi nekakva velika nepogoda, svako malo ili nešto, onda se krene pričati o tome, ali opet ne stavljamo to u taj kontekst da je to posljedica naših loših dijela, nego sad kao kako ćemo to nekako kratkoročno sanirati pa da nastavimo dalje po starom. Ne vidimo mi tu neke velike promjene da se događaju. Da. Meni je jedna od stvari koja me možda najviše frustrira, vrlo često čujem u medijima da se klima jako promijenila, da će se promijeniti našu uvjeti života i da mi moramo naučiti živjeti s tim. Znači, to nije rješenje. Mi ćemo naravno morat naučiti živjeti s tim, htjeli mi to ili ne. Ali mi se moramo početi drugačije ponašati prema okolišu da bi se stvari počele mijenjati, a ne da se mi prilagodimo užasu kojeg smo kreirali na neki način. Ovo što kažete, te vijesti se probiju pa onda nestanu, svakako ima veze i sa ljudskom prirodom koju je jako teško, ako ju ne stavite direktno pred neki problem za koji se čovjek učini da mu život o tome ovisi od danas do sutra, da će ga zaista i riješiti. Imamo tu nekakvu, Jonathan Franzen bi rekao u jednom svom sjajnom eseju, to se zove princip nade. Uvijek se nadamo da se neće nama dogoditi ili da neće biti baš tako. S jedne strane, taj princip nade je sjajan jer nam daje perspektivu budućnosti i motivaciju. S druge strane, je jako loš jer nas negdje amortizira da ne činimo ništa, jer nas negdje uvjerava da se nama ipak neće to tako dogoditi. Da to što oni pričaju, mislim, možda će to biti tako, ali neće to biti baš tako, jer mi to ne osjetimo danas ovdje na vlastitoj koži. I to je nešto što bi, ja mislim da bi na to trebalo staviti veliki naglasak gdje god se može, od medija, ljudi koji imaju prostor u javnosti da govore, recimo tih sportaša koji imaju tolike silne presice, tolike silne sljedbe, a koji nikada ili gotovo nikada, ako se ne tiče njihove igre,
ne stavljaju niti jednu temu kao neku društveno važnu, a neće ni oni moći igrati nogomet ako dođe do zaista strašnih posljedica globalnog zatopljenja. Tako da, evo, to bi bila neka moja želja. Da ljudi shvate da nemamo puno vremena i da pokušaju malo ipak prijeći na neku višu razinu svijesti. Profesore Senjanoviću, koje bi to bilo otkriće u fizici u 2024. ili koju možda potvrdu teorije u eksperimentalnoj fizici biste voljeli vidjeti da se dogodila? Malo mi je teško odgovoriti na to pitanje. Sad ćete vidjeti iz dva razloga. Prvo, da budem iskren, moram. Najviše bi volio da se nađe ovaj glasni nove slabe sile u kojoj sam jedan od očeva, jer bi to promijenilo potpuno moj život. Dakle, moram biti iskren. Ono što bi smatrao da bi bilo najvažnije otkriće, sjećam se, prije jedno 20 godina šetam se u hodniku CERN-a i nalazi se Cecilia Jaskog, bila je šef Nobelovske komisije, izostavlja me, govori, reci mi, molim te, šta bi bilo najvažnije otkriće u fizici elementarne čestice? Ja govorim, čekaj, dozvoli mi da razmislim. Ne, bez razmišljanja, to je jako ljepše, kao što se sad uvatili. Ja njoj kažem, bez razmišljanja, to bi bilo otkriće takozvani magnetski monopola. Šta bi bili magnetski monopoli kad bi postojali? Ja se sjećam kao mali, jedna od stvari kao mali, koja me fascinirala jako, što je možda bilo nekog interesa, postojanje tih magneta koji uvijek imaju oba pola. I sjećam se da sam govorio bratu da morali bi moći razviti to. Ne, govorio, opet će se stvoriti oba pola. I kada razvijete magnet, opet ćete imati, oba će imati oba pola. Jeli? Međutim, postoji teorijska predikcija koja je nama postala nevjerojatno važna jer se već traži decenijama. A to po vrlo lijepoj teoriji Diraka, jednog genija prije jedno 70-80 godina, trebaju bi postojati i ti takozvani magnetski monopoli, kao da samo postoji južni ili magnetski pol. To bi bila revolucija u fizici elementarne čestice. Dakle, što se tiče značaja, morao bi reći objektivno, to bi ipak bilo veće otkriće, iako bi bilo važnije ono moje. A bi li nam neko otkriće u fizici moglo promijeniti naš život na način da ovaj svijet postane bolji i ljepši? Da li bi ste rekli kroz stoljeća? Ja bih rekao, kroz stoljeća često razgovaramo ljudima time i oni mi se konstantno tuže da živimo u stvari u loša vremena, da ima puno nasilja, puno imoga. Recimo ljudi mojih godina, ma i mlađi, evo neki dan sam na rođendanu sina od prijatelja i oni već se tuže na mlade ljude. Ja konstantno, ja sam antinostalgičan u tom smislu. Ja vidim da svijet ide naprijed, ja vidim svijet sve tolerantniji nego što je bio. Ja vidim samog sebe da postane tolerantniji. Ja vidim kako i mladi ljudi otvaraju nove sensibilnosti. Ja bih rekao da svijet ide naprijed. Ako se vi slažete sa mnom, da svijet postaje manje nasilan nego što je bio, a volio bi da se složite sa mnom, ja vam mogu reći sljedeću stvar. Prije 3 stoljeća da vi idete ulicom i da pređete više od kilometara, da ne budete silovani, vjerojatnoća bila jako mala. Mislim, živjeli smo u svijetu gdje nasilje bilo svakodnevno. Ja sam siguran da su radovi ljudi kao Newton pomogli tome tehnologijom. Mi pomažemo puno da se svijet razvija u pravcu koji vodi ka tolerantnijom i manje nasilnom. Informacija je nevjerojatno važna. Ja zato vidim često mlade ljude da znaju neuporedivo više nego moja generacija kad smo bili mali. Imali smo puno više predrasuda. Da ne govorim predrasuda prema manjinama koje nismo tolerirali. U moje vrijeme nisi mogao biti gej. Znate u koje vrijeme nisi mogao biti gej? Ti si mogao biti najveći matematičar svoga vremena u Engleskoj. Mogao si spasiti svoju zemlju od uništenja. On je bio šef Enigme, Turing, Alan Turing. Ne znam da li se čuli za njega, koja je razbila njemački kod. A u stoji jedan najveći matematičar. Možda, apsolutno toga vremena, završio je tragično, ubio se zbog toga, jer je bilo zabranjeno. Njihov najveći pisac svoga vremena je dao najveći Oscar Wilde, da završio na robiji zbog toga što je bio gej, nakon toga umro. Dakle, ja bih rekao da informacija, tehnologija koja je produkt uvijek od toga što je bilo fundamentalno 100 ili 200 godina ranije, da, vjerujem u to. Pa što nam dali lijepu poruku i pogled na svijet na početku godine. Hvala vam na tome. Od idućeg tjedna vraćamo se klasičnom izdanju. Zato svakako provjerite s kim razgovaramo s razlogom. Do tada, doviđenja.